I sada neka kiša me prati u zadnje vrijeme u Varaždin kad dođem. I zadnji put je bilo kad sam bio, mislim, prije 3-4 godine. Ja? Opet je bilo nešto sumnjivo sa kišom. Ne sjećam se da li je padala. Ali prije toga sam siguran da je padala. To je bilo na Otvorenom kad je bio tamo festival. Ja? I ovaj, bio i Urban tada. Isto veče smo nastupali. Ovaj, pa ništa, ovaj... Ja, mi često na ulici su igramo po kiši. Dođite, volim ovaj, i čestitam vam na Špancir Festu. Čitao sam u novinama koliko ovaj događaja imate. Skoro ste kao ovaj kako se zove Exit, jel? U Novom Sadu. Super. Živjeli.